Na riječkom kontejnerskom terminalu Brajdica ove godine očekuju 5% veći promet nego lani. U Rijeci pozdravljam Klaudiju Modrić-Plantarić. Klaudija, hoće li ovo biti rekordna godina? Pa tako se očekuje. Naime, nakon 6 mjeseci od produženja operativne obale kontejnerskog terminala Brajdica u Rijeci, postavljanja novih dizelica, koncesionar tvrtka Jadranska vrata približava se rekordnim prometima. Nova povećanja očekuju u idućoj godini. Ulaganje 30 milijuna eura u opremanje i produžetak kontejnerskog terminala Brajdica realizirano je u trenutku kada je Hrvatska postala članicom Europske unije. Time su se za promet kontejnera preko riječkog terminala otvorila nova tržišta. Pozitivni učinci 6 mjeseci poslije nisu očekivani, ali nisu ni zanemarivi. Očekujemo promet veći za 5% u odnosu na prethodnu godinu i zapravo nadamo se da bi ovu godinu mogli završiti kao jednom od najuspješnijih još od rekordne 2008. godine. Riječ je o prekrcaju 140 tisuća kontejnera ili 30 tisuća manje nego je prekrcano spomenute 2008. godine. Prekrcani potencijali na terminalu jačaju. Protočnost tereta trenutačno je ograničena rekonstrukcijom dijelova željezničke pruge od Rijeke do Zagreba. Pozitivna je strana što će taj posao biti završen prije rekonstrukcije teretnih kolodvora uz kontejnerski terminal. Dodavanjem uz postojeća još dva kolosijeka, željeznicom bi se prevozilo do 60% kontejnera. Projekt bi trebao započeti 2014. godine kada se očekuje. Povećanje brodarskih kapaciteta ovdje na terminalu i izmjenu nekih rotacija i servisa brodara, čime će se zapravo još poboljšati povezanost kontejnerskog terminala sa drugim kontinentima, posebice Sjevernom Amerikom i Južnom Amerikom. Što bi rezultiralo za petinu većim prometom od ovogodišnjih 140 tisuća kontejnera.